I pozdrav ljudi! Pozdrav ljudi, kao što vidite imamo velikih problema sa izvorom. Lišće je napadalo u izvor, tako da voda više vjerovatno nije pitka. I pošto ovo bilo korito rijeke koje je presušilo, voda doslovno ulazi u izvor i ta voda vjerovatno nije pitka. Tako da sad imamo veliki problem. Ostanite do kraja videa, imam dva rješenja koje ću ponuditi. Evo ovako to izgleda, znači ovdje izvira iz kamena pitka voda, samo što se lišće konstantno nakuplja unutra i više voda sigurno nije sigurna za piće, zato jer se unutra bakterije razmnožavaju lakše, a ovdje gore znači dolazi voda iz potoka, znači to nije podzemna voda, to je nadzemna voda koja se sad, pošto pada kiša, slijeva i doslovno se ovdje miješa sa samim izvorom. Sigurno se pitate kako do sad pijem vodu, znači kako sam riješio taj problem. Nabavio sam jedan filter za vodu, to je znači jedna slamka sa kojom sva voda koju popijete postaje pitka. Znači, apsolutno koliko god bila prljava voda, ovaj filter ju pročisti. Evo sad ćemo vidjeti kako to radi. Ovdje još ima jedna slamka koja se može dodati. Ovdje se doda znači slamka. I ovdje se otvori ovo. Znači ovdje ulazi prljava voda i ovdje direktno pijete kroz slamku čistu vodu. Kroz ovaj filter se može popiti do 1500 litara vode, što je stvarno dovoljno. I rok trajanja ove slamke je do 5 godina. Znači, evo sad ćemo probati, znači ja sam ovo već koristio puno puta. Najprljavija voda koju sam pio je drito iz rijeke Save. Znači ono prljava zagađena rijeka i to nisam pio zato jer sam htio ovak testirati, nego sam doslovno bio u situaciji gdje sam zaboravio bocu vode i naravno ovo uvijek imam u ruksaku uz sebe, to je osnovna oprema. I popio sam vodu iz Save, napio sam se te vode i nije mi bilo apsolutno ništa. Evo ga, sad ćemo testirati da vidite kako to izgleda. Evo ga, znači popili smo vode iz ovog i sad smo sigurni da se nećemo zaraziti nekakvim bakterijama putem ovog izvora. Znači to je prvo rješenje. Sad, zašto je ova slamka izuzetno bitna i zašto bi svako trebao imati u ruksaku kod sebe? U slučaju da nemate pitku vodu kod sebe ili da potrošite zalihe svoje vode, bilo gdje se nađete u prirodi ili čak u gradu, možete s pomoću ove slamke popiti vode, pitke, bez da se zarazite i bez ikakvog rizika. Znači uklanja 99% svih bakterija. Ova slamka za pitku vodu zauzima jako malo prostora, tako da je svako može imati u ruksaku. Ovu slamku možete nabaviti na stranici survivalkit.hr i ako koristite moj kod IVOR15, još ću vam ostaviti link i na stranicu i svugdje, možete ostvariti popust od 15% i možete nabaviti svoju slamku koju bi svakako preporučio da imate u svojem ruksaku kod sebe. Bili u prirodi ili ne, znači cijela moja obitelj ima ovu slamku u slučaju da se bilo šta dogodi, da jednostavno mogu doći do pitke vode. Na stranici survivalkit.hr ima još nekoliko proizvoda koje možete vidjeti na njihovoj stranici. Nekakav survival kit sa osnovnim stvarima za preživljavanje koje vam jako može pomoći u ne daj Bože situaciji. Tako da na sve te proizvode imate 15% popusta ako iskoristite kod IVOR15. Također ne morate u sebe nositi 10-15 litara vode i tegliti vodu sa sobom kroz šumu, nego možete, evo bar ovdje na Papuku je na svakih par kilometara se može naći izvor ili potok koji je možda pitak, možda nije, ali uz ovu slamku jednostavno ne morate tegliti svu tu vodu uz sebe, nego samo popijete iz izvora. Znači, naručite slamku preko stranice, ostvarite popust od 15%, slamka inače košta 159 kuna, sa mojim kodom IVOR15 možete dobiti slamku za 135 kuna. To je znači prvi način koji privremeno rješava problem, a sad drugi način kako planiram riješiti problem sa pitkom vodom. Ovaj izvor planiram znači još malo pročistiti i naći točno gdje izvira voda iz ovog kamena, iz žile
i onda bi sazidao sa kamenom okolo malu branu da se razina vode diže gore i onda bi stavio jednu metalnu cijev ili možda plastičnu da se ta voda preljeva dole. Znači onda bi se mogla puniti nekakva boca ili kanta sa vodom da se ne zagrabi i lišće ne bi moglo upadati unutra. Znači voda bi bila sigurno pitka zato jer ne bi bilo tih vanjskih utjecaja. Dolazila bi drito, znači podzemna voda od dole. To je drugo rješenje, ne znam točno kad ću to napraviti jer sada pada trenutno kiša kao što vidite, dolazi sve više i više vode, ali sigurno nećemo biti žedni zato jer imamo slamku koja filtrira vodu i svaku tekuću vodu pretvara u pitku vodu. I sad za sve koji me prate, jedno vrijeme nisam objavljivao zato jer radim kuću, znači radovi napreduju odlično, nabavili smo kamene, nabavili smo bagremove trupce, skinuli koru, spalili dio koji ulazi u zemlju, raskrčili mjesto gdje dolazi kuća i tako da se uskoro okuplja ekipa i rokat ćemo kuću na najjače da stignemo prije zime to završiti. Tako da evo ovaj video ću ubaciti na brzinu, cijeli proces snimanja kuće se snima, bit će objavljen kad uhvatim vremena i to je to. Hvala vam što me pratite i kupljam ove slamke, možete podržati mene i svakako možete pomoći sebi u nekoj ne daj Bože situaciji. Hvala vam i vidimo se.